oporavljam jednom priziva savjesti. Da, smatram da je to prije svega društveno pitanje, civilizacijsko pitanje, ne samo vjersko pitanje. Dakle, način kako u pojedinim medijima se to pokazuje kao pritisak crkve i slično, mislim da to nije ispravno. Dakle, nije nedjelja kao svi ostali dani, nije svejedno da li radnik ima slobodan ponedjeljak ili nedjelju. Dakle, znamo kad obitelj može biti na okupu i slično. Prema tome, ja se zalažem za sliku čovjeka da nije samo homo economicus, nismo samo stvorenja koji konzumiraju i proizvode, nego imamo neke više svrhe, više potrebe i to, kad kažem civilizacijsko pitanje, čim se pogleda izvan Hrvatske, od Njemačke, Austrije, vrlo bogate zemlje, teško možete bilo što kupiti subotom popodne, a kamoli u nedjelju. Prema tome, nametnuta je teza da je ovo isključivo stvar katolika ili vjere. Smatram da ima širu dimenziju i da je dobro došla rasprava. Ja sam svakako da ljudi imaju slobodnu nedjelju. Ali može se dogoditi da se neko pozorega prize savjesti da nije vjernik, ne želi raditi nedjeljom. Recimo, neki već upozoravaju da bi mogao dovesti do problema u funkcioniranju javnog. Da, pitanje je sad gdje se može primijeniti na pravi način priziv savjesti. Dakle, ja ne znam zašto bi bilo tko bio protiv da ljudi imaju dan odmora i da to bude nedjelja. Vidit ćemo što će biti. Ne slažem se sa prijašnjom praksom kad je Ustavni sud poništio prijašnji poredak. Dakle, veliki trgovinski lanci su se žalili i dobili su tu presudu. Ne slažem se sa obrazloženjem Ustavnog suda od prije. Mislim da to je jako loše obrazloženo i loša odluka. Prema tome, kao i u drugim zemljama koji imaju visoko dostojanstvo i tretiraju radnike na taj način, mislim da bi trebali se ugledati u njih. Ponavljam, čovjek je više od homo economicusa i stvoreni smo za više toga nego samo konzumirati i proizvoditi. Pa nije li sve ovo skupa oko te neradne nedjelje bespotrebna drama? Živjeli smo mi u vremenima kad se nedjeljom nije radilo. Javne službe su radile jer je to naprosto, to zahtijevala njihova misija. Bolnice i slično, da. Dobro. Mislim, čemu ta drama? Pa svi znamo da smo tada... Drama je, jer prije je to već bilo izglasano i Ustavni sud je rušio taj zakon. Zato ne znamo kakav će biti ishod i mislim da će biti opet veliki otpor prema tome. Tako da vi kažete dramu, mislim već smo imali sličnu situaciju pa može se i ponoviti. Ponavljam, ovdje se radi o dostojanstvu svakog radnika, svakog ljudskog bića, nije samo strogo gledano vjersko pitanje. Kako ste ocijenili državni proračun koji je prihvaćen, gotovo 500 amandmana, od toga 10? Da. Naši amandmani nisu prihvaćeni, to smo očekivali. Još jednom ću reći, kad bi javna potrošnja, velika javna potrošnja, bila ključ za prosperitet, Hrvatska bi bila pri vrhu. Tako nije. Dakle, ja sam protiv pristupa big governmenta, ovo što Plenković radi. Mi imamo sve manje stanovnika u zemlji, a proračun, prihodi i rashodi su sve veći svake godine i raste brže nego što raste BDP. Prema tome, zalažem se da se, gdje se može, smanji javna potrošnja. Javni sektor je jako skup i golem u Hrvatskoj, građani su sa pravom nezadovoljni, a znamo da zemlje gdje država vodi glavnu riječ, pa i na tržištu, tu često političari biraju pobjednike i gubitnike na tržištu, jer sve veći dio našeg bogatstva je u rukama političara. Kad se uključe javna poduzeća, to je gotovo preko 60% Hrvatske. Prema tome, tražim drugačiji pristup. Mislim da u HDZ-u ima i dalje jako puno lijeve ekonomske politike, dakle nasljeđe socijalizma. Oni kontroliraju tokove novaca, oni kontroliraju natječaje i ljudi su sa pravom jako nezadovoljni. Ja sam upozoravao na to i dalje ću reći da velika javna potrošnja je put u stagnaciju, a ovo što Plenković govori stabilnost, vidimo rezultate toga, imamo sve manje broj ljudi. Dakle, naš proračun nije u službi gospodarskog napretka.